Trebalo bi zapaziti da 69 simboličnih tjedana ili 483 godine dosežu do pomazanika vladara, a ne do rođenja Isusa u Betlehemu. Hebrejska riječ Mesija, kojoj odgovara grčka riječ Mesija, znači pomazanik, i to je titula, a ne ime. Isus nije bio pomazanik, Mesija, Krist, sve do svog krštenja. Usporedite Djela apostolska 10. poglavlje 37. i 38. redak i Evanđelje po Mateju 3. poglavlje 16. redak. Odmah po izlasku iz vode bio je pomazan Svetim Duhom. To je bilo kada je dostigao muškost, koja je bila starost od 30 godina prema zakonu pod kojim je rođen i kojim je on i svaki Židov bio podložan, sve dok njegova vlast nije bila okončana kad su bili ispunjeni njegovi uvjeti, pribivši ga na križ. Prema tome, 69 tjedana ovog proročanstva dolazi do vremena njegovog krštenja i pomazanja, od kojeg vremena, a ne prije, je on bio Mesija, Krist, pomazanik. Stoga 69 tjedana ili 483 godine završava u jesen 29. godine naše ere. Iz toga je bio ispunjen taj dio proročanstva koji kaže: od časa kad izađe riječ da se Jeruzalem obnovi i ponovo sagradi, pa do pomazanika vladara bit će 7 sedmica i još 62 sedmice. Knjiga proroka Danijela, 9. poglavlje, 25. redak. Počevši od tamo, utvrđujemo da je 70. tjedan bio ispunjen kao i ostali, dan za godinu. Većina pisaca o ovoj temi počela je brojiti to razdoblje od 7. godine Artakserksa, kad je Ezri bio dan zadatak, pretpostavljajući da je to bila provedba Kirove odluke. Knjiga o Ezri, 7. poglavlje, 7. do 14. redak, 1. poglavlje, 3. redak, 5. poglavlje, 13. redak i 6. poglavlje od 1. do 12. retka. Međutim, trebalo bi zapaziti da je Kirova naredba bila izgraditi dom gospodnji, hram i njegovo dvorište. Međutim, postoji druga odluka dana Nehemiji u 20. godini Artakserksa o obnavljanju zidina Jeruzalema koji su u to vrijeme još uvijek ležali nepopravljeni. Knjiga Nehemijina, 2. poglavlje 3. do 8. redak, 6. poglavlje 15. redak i 7. poglavlje 1. redak. I od te odluke da se Jeruzalem obnovi i ponovno sagradi treba se datirati ovo Danilovo proročanstvo. Cijeli se izvještaj slaže s time. Osim jednog neizglednog prigovora u proročanstvu o njemu od Izaije, koji je rekao o Kiru, ne samo otpustit će izgnanike moje, nego također on će izgraditi grad moj. Izaija 45. poglavlje 13. redak. Na taj očiti prigovor mi odgovaramo ovako. Riječ ovdje prevedena sa grad je ir i znači ograđeno mjesto. Mi razumijemo da se ovdje ukazuje na zidove dvorišta hrama i s tim se slažu gore navedene činjenice. Ista riječ ir je prevedena sa dvorište u drugoj knjizi o kraljevima, 20. poglavlje, 4. redak. Za datum Nehemijinog zadatka se obično navodi 445. godina prije Krista. Međutim, djelo doktora Halea o kronologiji, stranice 449. i 531. i rasprava doktora Prislija, Sklad evanđelista, stranice 24. do 38.
pokazuju da je to opće gledište bilo 9 godina kraće, što bi onda dalo 454. prije Krista kao pravi datum Nehemijinog zadatka. I s tim se datumom slaže Danielovo predviđanje i odluka da se obnovi i ponovno sagradi Jeruzalem. Knjiga proroka Daniela, 9. poglavlje, 25. redak. S obzirom da 69 tjedana ili 483 godine dosežu do Mesije, dakle pomazanika, vladara, mi od toga razdoblja od 69 simboličnih tjedana ili 483 godine oduzimamo 454 godine prije Krista kao pravog datuma odluke da se Jeruzalem obnovi i ponovno sagradi i ostatak 29. godina naše ere trebala bi biti godina u kojoj je pomazanik, odnosno Mesija, trebalo biti očitovan. To je u točnom skladu s onim što smo već pokazali. Naime, da je Isus bio kršten po Ivanu i primio pomazanje duhom 29. godine naše ere, oko 3. listopada, u koje je vrijeme bio star 30 godina. Prema pravom datumu njegovog rođenja, kao što je pokazano u prethodnom poglavlju. Služba našeg gospodina trajala je 3,5 godine. Završila je s njegovim raspećem u vrijeme Pashe, u proljeće 33. godine naše ere. On je u tome točno ispunio proročanstvo u vezi preostalog ili posljednjeg tjedna, to jest 7 godina, obećane naklonosti, koje kaže, a poslije 62 sedmice, to jest 7 plus 62, pomazanik će biti pogubljen i ništa mu neće ostati. U polovini te sedmice, dakle posljednje 70. ukinut će žrtvu i žrtveni dar. Bilješka kaže, ovaj izraz ništa mu neće ostati se različito prevodi u drugim prijevodima, od kojih je nekoliko pred nama, međutim po našem mišljenju ovaj, naša opća verzija je najjasnije i najbolje prevođenje. Kraj bilješke. Žrtve koje su bile prinašane prema zakonu tada su prestale. Ne da poslije toga svećenici nisu prinašali životinje i tako dalje, jer se to nastavilo prinašati iz godine u godinu, međutim Jehova to više nije prihvaćao. To više nijukom smislu nisu bile žrtve za grijeh. Jehova više nije mogao priznavati druge prinose kao žrtve, niti bilo kakvu potrebu za njima, budući da je došla prava žrtva. Naš gospodin Isus, koji je grijeh dokinuo žrtvom svojom. Poslanica Hebrejima, 9. poglavlje, 26. redak. Tamo na križu, Mesija koji se je žrtvovao za 3,5 godine, završio je svoje djelo. Evanđelje po Ivanu, 19. poglavlje, 30. redak. I na taj način učinio kraj grijehu, napravivši puno i potpuno pomirenje prema Bogu za prijestupe ljudi, donoseći tako cijelom čovječanstvu vječno opravdanje od grijeha, umjesto predodžbenog godišnjeg opravdanja, ostvarenog kroz pralikove za predodžbeni narod Izrael. Smrt Mesije je također bila pečat, jamstvo ispunjenja svih vizija i proročanstava o dolazećim blagoslovima i vremenima obnove svega, o čemu je odvijeka govorio Bog na usta svih svojih svetih proroka. Djela apostolska, 3. poglavlje, 21. redak. Ta obećanja i Abrahamski i Novi savez osigurani su, učinjeni sigurnima s njegovom vlastitom dragocjenom krvlju, koja govori bolje stvari za nas od krvi junaca i jaraca,
čak vječno opravdanje i udaljavanje grijeha svima koji ga primaju. Evanđelje po Luki, 22. poglavlje, 20. redak i prva poslanica Korinčanima, 11. poglavlje, 25. redak. I u ostatku druge polovine ovog 70. ili posljednjeg tjedna židovske naklonosti, 3,5 godine počev s 50-nicom, njegovi sljedbenici, sveti nad svetima tog naroda, bili su pomazani sa svetim duhom Božim, kao što je Mesija bio na kraju 69. tjedna. Tako su se ispunile izjave iz 24. stiha ovog proročanstva. 70. je sedmica određeno tvom narodu i tvom svetom gradu. Pod A. Da se okonča prijestup, da se učini kraj grijehu, da se očisti krivica, da se uvede vječna pravednost. Pod B. Da se stavi pečat na viziju i na proročanstva. I C. Da se pomaže sveti nad svetima. Proročanstvo ne pokazuje da će se cijelo ovo djelo odgoditi sve do posljednjeg tjedna, kada Mesija treba biti prisutan, i nesumnjivo su shvatili da ono podrazumiva veliku moralnu obnovu s njihove strane, a što ih je trebalo pripremiti za Mesiju i pomazanje pod njim svetog nad svetima njihove nacije, da blagoslovi svijet u cjelini. Oni nisu naučili kroz stoljeća iskustva da su bili bespomoćni dokinuti grijeh i napraviti pomirenje za bezakonje i da će se zahtijevati savršenu otkupnu žrtvu da ostvari to veliko djelo brisanja grijeha i opravdanja osuđenih. S druge strane, Danilovo proročanstvo, dok pokazuje da Mesija treba biti pogubljen usred posljednjeg tjedna, ne pokazuje da je masa njegovog naroda trebala biti nesveta i prema tome odbačena, kao što je i bilo usred tog tjedna. Evanđelje po Mateju, 23. poglavlje, 38. redak. Drugi je prorok rekao, jer djelo će dovršiti i skratiti ga u pravednosti ili pravo. Sve je bilo dovršeno u pola tjedna, 3,5 godine. Isusove službe, osim pomazanja svetog nad svetima. Međutim, što od ravnoteže 70. tjedna, 3,5 godine koje su se protezale preko križa? Da li je Jehova obećao izdvojiti 70 tjedana naklonosti Izraelu, a u stvarnosti im dao 69,5? Na prvi pogled to tako može izgledati, posebno kad se sjetimo da je 5 dana prije svoje smrti usred tjedna Isus plakao nad gradom i predao ih rekavši: evo vam se kuća vaša napuštena ostavlja. Međutim, nije bilo tako. Jehova je znao kraj od početka i kad je obećao 70 tjedana, to je i mislio. Stoga moramo gledati na naklonost tom narodu za 3,5 godine nakon raspeća, bez obzira na što su tada bili ostavljeni napuštenima nacionalno. Da Izraelci kao nacija nisu bili prikladnima biti primateljima glavne ili duhovne naklonosti, niti zemaljske naklonosti čak, bilo je pokazano njihovim odbacivanjem Mesije, kao što je Bog predvidio i prorekao. Stoga bilo beskorisno za njih nastaviti njihov nacionalni ispit preko sredine njihovog 70. tjedna, pa je bio skraćen tamo, kada su bili ostavljeni napuštenima, odbačenima od naklonosti. Tijekom preostalog dijela, dakle 3,5 godine, njihovog razdoblja, naklonost je bila uvećana, premda ograničena, na ostatak, sveti nad svetima, najčišći i najprikladniji kojima je jedino mogla koristiti. Knjiga proroka Izaije, 10. poglavlje, 22. i 23. redak. Usporedite sa poslanicom Rimljanima, 9. poglavlje, 28. redak.
Povećanje naklonosti sastojalo se u činjenici da je dalo tom ostatku 3,5 godine isključive pažnje i službe, pod povećanim prednostima duhovnog doba, koja je počev sa učenicima na pedesetnicu, doseglo najvjerojatnije svu zrelu pšenicu te nacije tijekom tog razdoblja posebne naklonosti. Vidite djela apostolska, drugo poglavlje, 41. redak i četvrto poglavlje, 4. redak, za rezultate prvih nekoliko dana.